Dragi naši, dobar dan. Danas je s nama u novom videu pedagoginja škole Jelena Lakuš. Ona će vam jasno, kratko, ali i detaljno pojasniti koje su to vaše dužnosti tijekom trajanja nastave na daljinu, što trebate vi činiti, što trebaju činiti vaši roditelji. Jelena, što imaš? Dragi naši učenici, obavještavam vas da nitko od vaših prijatelja ovih dana ne dolazi u školu jer je škola zatvorena. Sigurna sam da slušate od odraslih da je puno ljudi bolesno. Ima temperaturu, kiše i kašlje. Zato i vi ostajete kod kuće kako se ne bi zarazili od drugih. Ono što vam želim reći je da ćete sada učiti kod kuće. Evo kako će to izgledati. Vaše učiteljice i učitelji svaki dan za vas pripremaju zadatke, igre i aktivnosti koje trebate odraditi kod kuće, u svojoj sobi ili prostoriji u kući gdje vlada tišina, ima dovoljno svjetla i svježeg zraka. Učiteljice i učitelji će s vašim roditeljima ili udomiteljima dogovoriti kako će doći do zadataka koje trebate rješavati. Tako će neki od vas dobiti zadatke putem računala ili mobitela. Nekima će kući donijeti roditelji ili udomitelji, a nekima će zadatke donijeti poštar. Draga djeco, važno je da svaki dan učite i pokažete kako se lijepo i odgovorno znate ponašati. Vi to možete i znate jer ste o takvom ponašanju učili puno, puno puta u školi. Za učenje vam je potreban školski pribor, ošiljene olovke, bojice, škare i ljepilo. Trudite se da vaši radni listići i bilježnice izgledaju svakako uredno. Ako neke zadatke ne znate sami riješiti, svakako zamolite mamu ili tatu, sestru, brata, tetu ili stričeka da vam u tome pomognu. Ispunjene radne listiće svakako čuvajte. Možete ih spremati u mape ili zalijepiti u bilježnice. Kad se vratite u školu s učiteljicama i učiteljima, pogledat ćete što ste riješili i provjeriti što ste naučili. Prisjetite se svih dobrih ponašanja o kojim ste učili u školi. I sada je prilika da pokažete kako se znate lijepo ponašati prema svojim bližnjima. Slušajte roditelje ili udomitelje. Pomažite im oko kućanskih poslova i poštujte dogovorena pravila. Pokažite drugima na primjeren način kako se osjećate. Nemojte zaboraviti svakodnevno voditi brigu o osobnoj higijeni. Pranje ruku, zubi, umivanje, češljanje, tuširanje. Slobodno vrijeme iskoristite za igru, šetnju ili boravak na svježem zraku. Za kraj vas pozdravljam i nemojte zaboraviti da svi mi koji radimo s vama mislimo na vas i jako nam nedostajete. Dragi roditelji, udomitelji i svi vi koji brinete o našim učenicima, zahvaljujem što ste ovih dana odvojili vrijeme za komunikaciju i suradnju s učiteljima i nama stručnim suradnicima u školi. Znam da sada nosite dodatno opterećenje. Ono što je važno, u životu svoje djece vi nosite ulogu mame, tate, tete ili stričeka, a ne učitelja. Sami znate da je zagrljaj, zajedničko druženje, boravak u prirodi, način za učenje koje ostaje trajno zabilježeno u životu vaših djeteta. Zato, ako i radni listići neće biti riješeni ili nećete uspjeti odraditi predviđene aktivnosti, niste zbog toga loš roditelj ili udomitelj. Obzirom na stanje vašeg djeteta, odredite koliko vremena ćete odvojiti na dan za učenje i koje ćete ponuđene sadržaje od strane svojih učitelja koristiti. Ostanite na tjednoj komunikaciji s razrednicima da i oni mogu pratiti vaše dijete u ovim okolnostima. Ukoliko imate bilo kakvih pitanja ili prijedloga, možete nam se obratiti. Tu smo zbog vaše djece i vas.